Sa gubicima osobno sam se puno susrela u životu i to poprilično jako rano, tako da nekako na osobnoj koži sam osjetila koliko je kompleksna ta, koliko može biti kompleksna ta tema i koliko se sam osjećaj tuge koji može biti privremen i ako ga mi znamo, kako bih rekla, proteći kroz njega, sebi ga dopustit ili da se isplaćemo, ne mora predstavljati toliki ponavodnike problem. Međutim, može predstavljati problem kada je možda taj gubitak prevelik za naš sustav i onda ta tuga ostane negdje, kako bih rekla, zaključana u našem sustavu, što emotivnom, što energetskom, što tijelu. Ja. I mi tugu nećemo znati dobro, nećemo znati ni kako dobro proteći kroz nju, ako recimo smo odrastali ili kulturološko ili obiteljsko okruženje gdje ta tuga nije bila dovoljno mjeri dozvoljena. Pa znamo i kulturološki koliko recimo, ovo je ono arhetipski. Cijeli Balkan. Arhetipski koliko recimo kao muškarac mora biti jak, ne smiješ plakati. To je sad ono baš ono čisto simbolički, to nije tako crno-bijelo i mnogim curicama isto suze možda nisu dopuštene. Pa se taj dio nekako onda blokira, jer je opasno da ga pokažemo. Ili bilo koji život koji nas izgradio u smjeru da treba biti samostalan, da treba biti jak, teško ćemo sebi tek tako dopustiti tu ranjivost, jer nas podsjeća na slabost. Jel? Treba izdržati, treba iznijeti ovaj život sa svima što on ono, jest. Jel? I onda tako od sebe odvajamo te neke podnavodnike tužne dijelove. Jel? I što nam kasnije može smetati i stvarati probleme. Da ne kažem kod većih gubitaka, kao recimo ova što sam ja iskusila u životu, to stvarno nije trenutak, nije samo jedna emotivna reakcija koju treba propustiti. To je, može biti stvarno dugotrajan proces koji ako mu se nekako ne posvetimo, koliko god mi stari bili, da se on dogodi ima 50 godina, ono što se kaže kao vrijeme liječi sve. Ma ne liječi vrijeme ništa. Vrijeme nas nauči da nastavimo nakon toga funkcionirati. Međutim, baš ono iscijeljenje samo od sebe kroz vrijeme neće doći. Jer nekakve velike količine, baš te potisnute boli i tuge, ne mogu da tako nestati. Ja. I pošto veliki gubitak stvarno može biti previše za naš sustav, to stvarno iz osobnog mogu i takako posvjedočiti. Tu nam najčešće treba druga ljudska pomoć, jel? Podrška zaista ono, ili nekako terapeuta koji zna raditi s tim, ili uz to još puno podrška nama baš bliskih ljudi. Jer na kraju krajeva, dokle god nam je srce zatvoreno na takav način, a velika potisnuta količina tuge će definitivno zatvoriti srce, put otvaranja srca, ako ga želimo otvoriti, ne možemo izbjeći taj korak. A što je krucijalno na kraju krajeva, ako želimo u životu imati duboke funkcionalne intimne odnose. I nekako put ranjivosti, put prave ljubavi će nas generalno voditi da uđemo u te svoje tužne, bolne dijelove, koji će nas posjećati na te nekakve gubitke koje smo doživjeli kroz život. Da ne kažem još da osim naše osobne tuge, znači osim naših osobnih gubitaka, ovo što je Vedran spominjao, i kroz predačke naše linije, kroz kolektivnu energiju, pogotovo iz naše najbliže obitelji ili bilo kojih osoba koje su nam jako bile bliske, možemo preuzeti njihovu tugu. Mm-hmm. Iz podsvjesne želje da pomognemo toj osobi, iz to generalno djeca podsvjesno rade s roditeljima, on ne mora biti uopće samo postavka djete, roditelj može biti partneru isto tako, znači iz te želje da pomognem, preuzmem dio tog emocionalnog materijala na sebe i osjećam ga kao da je moj, premda originalno nije bio moj, ali postane moj. Ja. Zato nekako bavljenje vlastitim srcem, vlastitim tugom definitivno ne možemo zaobići ako želimo doći do tog mjesta ljubavi i prema sebi su osjećanje naspram tih svojih bolnih dijelova, ali i otvori srce prema znači, definitivno bilo kojim ljudima oko sebe. Ja.
Fizički gledano tu nam je timus žlijezda, jel, koja je ono, jako bitna za naš imunitet i za ovo tu područje, ono što je spominjao, pluća i sve ovo što je sad aktivirano sa COVID-om, ovaj, na nekakav način da pročistimo tu tugu, ti ćeš nas voditi kroz to puno bolje, ali koliko sam i osjetila, znači ta tuga majke zemlje, i čovječanstva koje se nekako aktivirala i traži od nas udruženje, jer ono što nas je više, to ćemo, kako bih rekla, dublje i bolje ono, uroniti u sve to skupa zajedno, a tugu kao i drugi, svaki drugi emocionalni sadržaj nekako treba propustiti i osjetiti, dati ono, viđenje i priznavanje, susjećanje tome baš iz srca. Ono, jer na nekoj razini sve teme koje su se s ovim COVID-om aktivirale, kako ja to vidim barem, pozvani smo ne samo na individualnu odgovornost, nego na kolektivnu odgovornost. Baš na kolektivnu odgovornost gdje je trenutno čovječanstvo, na kojoj razini svijesti generalno, jer bez obzira na to gdje sam trenutno ja kao individua, da, preuzimam odgovornost za kolektivnu razinu svijesti, ono, gdje smo mi. I da svi bez obzira na to kako ja trenutno osobno živim svoj život, dijelimo tu odgovornost. Jel, napravi nešto ono, po tom pitanju.